Na svečanosti spajanja Pelješkog mosta prisustvovali su visoki uzvanici iz cijele Hrvatske, a uz pjesmu i vatromet slavilo se do dugo u noć. Uz novi most najavljivale su se i velike promjene. Za Pelješac, za Korčulu, Mljet, Lastovo, ali i za Dubrovnik, ali ne samo za južni dio naše županije, nego i za sjeverni dio naše županije. I prije same svečanosti spajanja znalo se da most još očekuju završni radovi, ali i da će u funkciju tek nakon izgradnje pristupnih cesta, koje zbog žalbi na radove značajno kasne za mostom. Vjerujemo da ćemo svi zajedno u jednom određenom razdoblju, to je otprilike kroz godinu i pol dana, biti gotovi sa cijelim projektom i otvoriti naravno Pelješki most sa pristupnim cestama. Ipak zbog povećanja cijena materijala i goriva, izgradnja dionica pristupnih cesta mogla bi koštati i više od očekivanog. Grčka tvrtka Avax, koja gradi pristupne ceste zbog dodatnih troškova, najavila je mogući novi ugovor. Iz Hrvatskih cesta na naš upit stigao je sljedeći odgovor. Hrvatske ceste su upoznate sa povećanjem troškova nabave materijala i energenata na našem tržištu, a vezane ne samo za ovaj projekt, već i za ostale projekte koje trenutno imamo ugovorene. Do sad nismo zaprimili zahtjev od tvrtke Avax za sklapanje dodatnog ugovora sa novim cijenama, niti ga možemo dobiti u takvoj formi. Jedinične cijene ugovorenih stavki ne mogu se mijenjati dok god je postojeći ugovor na snazi. Dodaju kako bez obzira na zahtjev, povećanje cijena mogu i odbiti. U tom slučaju izvođač je dužan završiti radove u ugovorenim rokovima ili imati penale zbog kašnjenja. Iz općine Ston pak optimistični. Nažalost, to su odnosi tržišta, prema tome to bilo što teško komentirati. Zakon ponude potražnje. Ipak postavlja se pitanje hoće li poskupljenjem troškova kasniti predviđeni završetak radova na pristupnim cestama. Ide se ka završetku i samoga mosta i pristupnih cesta. Sve to skupa treba biti gotovo negdje do 6. mjeseca sljedeće godine, pred početak turističke sezone 2022. Iz Hrvatskih cesta diplomatski odgovor. Rok je i dalje dostižan. Uzroci kašnjenja izvođača su u nemogućnosti pravovremene mobilizacije vlastitih resursa za ključne radove na iskopima tunela za koje su u tijeku prvog vala pandemije privremeno bili onemogućeni transporti iz Grčke. Takva kašnjenja registrirana su u periodu od skoro 3 mjeseca u prvoj polovici 2020. godine. U ovom trenutku s povećanjem kapaciteta od strane izvođača rok je dostižan. A sličnog mišljenja je i načelnik općine Ston. Misli da neće doći do kašnjenja, ali da će vjerojatno doći određeni korekcija cijene bi pretpostavljam bi moglo doći. Tako da su te stvari vjerojatno već definirane i mislim da će tu doći malo, ajmo reći, na neki način do zatezanja, ali da će u konačnici to sve biti gotovo. Ugovorena vrijednost projekta Pelješkog mosta iznosi 511,5 milijuna kuna, a uz dodatne troškove iznos bi mogao biti i prekoračen. Koliko? Dok ne dođe novi zahtjev iz Hrvatskih cesta, na ovo pitanje nemaju konkretan odgovor. Komentar smo tražili i od župana Nikole Dobroslavića, koji danas ipak nije imao vremena za naša pitanja.